Evo, dobar dan svima. Sami ste svjedočili ovdje reakcijama ljudi. Takve su svugdje na terenu i pokazuju da vrijeme pozitivnih promjena dolazi u srijedu. Ono jedino čemu se Plenković još nada je moguće kišni dan, ali ni to neće spriječiti naše građane, naš narod da izađe na izbore i izabere one koji su protekle 4 godine dokazali da su jedina garancija za obračun s korupcijom. Svugdje gdje dođem, kažem istu stvar. I postavljam vama pitanje i onima koji će nas gledati. Sjećate li se jedne afere koju je u protekle 4 godine otkrio SDP? Ne sjećate jer SDP nije otkrio ni jednu aferu, otkrio je 0 afera. Sjećate li se jedne afere koju je otkrio Možemo? Ne sjećate jer nisu otkrili niti jednu aferu. Sjećate li se jedne afere koju je otkrio Možemo? Ne sjećate jer nisu otkrili ni jednu aferu. Jedini koji su hrabro i dosljedno razotkrivali afere Plenkovićeve vlade smo mi iz Mosta. I zato će nam hrvatski građani na ovim izborima dati povjerenje. Ali ne samo to, jedini smo koji smo branili vrijednosti koje su važne većini hrvatskog naroda. Kada su nametali one sulude mjere u vrijeme COVID-a, na ulicama smo sa hrvatskim građanima prikupljali potpise protiv COVID potvrda. Tada su protiv nas bili i HDZ i SDP i Možemo. Jedini smo koji smo upozoravali da će uvođenje eura dovesti do dodatne inflacije. I to se dogodilo. Tada smo uputili zaključak da se odgodi uvođenje eura. Taj zaključak su zajednički svojim glasovima odbacili i HDZ i SDP i Možemo. Dakle, uvijek smo bili na strani naroda, narod to zna i nemojte vjerovati ovim plaćenim anketama. Prije prošlih izbora davali su nam 4 mandata, dobili smo 2 više. Sad nam daju od 9 do 11, onda znate koliko dobro stojimo. Raspoloženje je takvo među narodom, mi smo stalno među narodom, da svi zapravo žele te promjene, daju nam podršku, ja sam uvjeren da će se one dogoditi. Birajte jedinu Hrvatsku, pravu Hrvatsku, autentičnu antikorupcijsku opciju. Ne birajte ove koji zagovaraju lijeve globalističke politike, ali nemojte ni birati one koji se kriju iza domoljublja, a zapravo rade za tajkune, sudjeluju u korupciji. Dobro znate koji su to. To su HDZ i Domovinski pokret koji se nadaju sastaviti vladu, a iza njih stoji tajkun Vujnovac. Evo, sve vas pozdravljam, budite uz nas, izađite na izbore, vrijeme pozitivnih promjena dolazi. Pa kao što vidite i po neobičajnom modelu dolazim s terena, teren diše izvrsno. Mi kao stranka koja je u prošlom mandatu imala 34 zakonska prijedloga u Saboru, 800 amandmana, koja je izgurala potpise za referendum, dakle koja je apsolutno bila najaktivnija i najkonkretnija, te kao stranka koja je dala najopsežniji i najsadržajniji program, naravno da nismo zadovoljni kampanjom koja se svela na rasprave o Butkovićevoj kraji. Ali, nažalost, to govori o medijskoj sceni u Hrvatskoj i o tim nekim ljudima, analitičarima, koji kreiraju mišljenje i govore nam što je važno i o čemu treba raspravljati. No, nema veze. Teren smo odradili vrhunski. Mislim da smo se pokazali, što je vrlo egzaktno brojevima dokazivo svojim radom u 4 godine, da smo prije svega poštovanje prema biračima iskazali tim i takvim programom i da će dovoljno birača to prepoznati.